Župa Presvjetog srca Isusova Baldekin proteklog tjedna 7 godinu za redom organizirala je akciju Pjevači Betlehemske zvijezde. U sklopu svoje stalne misije prikupljanja novčane pomoći za školovanje siromašne djece u Africi. Djeca i župe posjećuju domove svojih župljana, pjevaju domaćinima tradicionalne blagdanske pjesme i prikupljaju pomoć za školovanje svojih siromašnih i gladnih vršnjaka u Africi. Akcija je odavno poznata svemu svijetu, pogotovo kršćanskom svijetu, gdje se djecu nastoje animirati da oni shvate koliko imaju puno više odnosu na mnogu djecu njihove vršnjake koji izbilja nemaju, koji moraju i umirati od gladi. Ova akcija je ovdje, Bogu hvala, jako dobro zaživjela. Evo, kao što vidite, svaki dan prije podne i poslije podne kreće po 7 grupa uz svoje pratitelje. Akcija se zove Pjevači Betlehemske zvijezde i pod onom velikim geslom djeca pomažu djeci, jer nažalost mi stariji često puta nemamo osjećaja za takvu bijedu na svijetu, jer smo bombardirani često puta samo nepotrebnim stvarima preko medija, a stvarnost je skroz drugačija. Zamislite, u Njemačkoj će sada ovih dana preko 500 000 djece ići od vrata do vrata. Koja je to bogatstvo, koja je to navješta evanđelja i koja je to prikupljena sredstva. I ova će djece, iako ovdje župa Baldekin je zaista sastavljena od vrlo siromašne populacije, on će sakupiti, kao ja to i znam, kao i prijašnjih godina, pozamašnu svoticu, ali šta je to u odnosu na potrebe svjetske. Ove će godine Pjevači Betlehemske zvijezde posjetiti gotovo 500 obitelji u župi Presvetog srca Isusova, koje su pristale primiti ih i sudjelovati u ovoj plemenitoj humanitarnoj gesti. Mi želimo tom akcijom pomoći svoj djeci koja su gladna i koja nemaju za školovanje. I kakav je osjećaj kad pomažete djeci? Pa lijepo je znati da nekom možeš pomoći i da neko dijete možeš usrećiti, eto. Koliko godina sudjelujete u ovoj akciji? Pa ja sam, ovo mi je 5. godina. Meni druga. Meni je 6. ili 7. 4. ili 5. I zbog čega sudjelujete u ovoj akciji Pjevači Betlehemske zvijezde? Što vas posebno raduje i veseli u ovoj akciji? Pa pjevanje, pa ono veselo, idemo prijatelji svi na okupu, četvero, zabavljamo se, družimo se i tako veselo je. Meni je to zanimljivo jer idemo od kvarta do kvarta i ljudima pjevamo i veselimo ih. Pomažemo djeci okolo svijeta da i oni ne budu tužni, da budu sretni kao i mi, da znaju što znači prijateljstvo i ljubav. Kakav je osjećaj pomagati? Prekrasan i jako je lijepo vidjeti kako nas obitelji sretno dočekuju kad ulazimo u njihove domove. Tijekom proteklih 6 godina Pjevači Betlehemske zvijezde uspjeli su prikupiti znatna sredstva te tako dati važan doprinos školovanju blizu 200 svojih afričkih vršnjaka.